je naš veliki prijatelj. Uvijek je tu kad nam zatreba pomoć i obrnuto. Volimo se družiti zajedno, šetati gradom i liči nas sa jake biciklima. Kao prijateljima, bilo nam je teško gledati Dina kako ulaže veliki napor u sve te šetnje i vožnje. Zato smo i potakli ovu akciju. Zahvaljujući u i ostalim učenicima naše škole, prikupili smo oko 7000 kuna kako bismo svom prijatelju omogućili olakšano druženje s nama i jednostavnije. I ove krajem školske godine je na inicijativu učenika 7. C razreda pokrenuta akcija prikupljanja, ne bih toliko rekao, materijalne pomoći, koliko više psihološke pomoći učeniku Dini Periću, odnosno njegovim roditeljima, gdje je sakupljeno blizu 7000 kuna, s kojima će se njemu kupiti jedno prijevozno sredstvo primjereno njemu da bi lakše dolazio na nastavu, da bi te svoje zdravstvene probleme mogao nekako kompenzirati. Tako da u ovim trenucima je zadovoljstvo da osim što ćete dobiti svoje zaslužene ocjene, možete biti ponosni da ste i sami sudjelovali u jednoj humanitarnoj akciji, jednoj u nizu, i to je ono što cijeli život morate pamtiti, da nije bitno samo natjecati se, biti što bolji, brži, jači, nego da morate pokazati ono humano lice koje ste ovom prilikom pokazali, pa vam čestitam. Dakle, evo, sa današnjim danom je završen je nastavni dio školske godine 2008-2009. Najsvećanijim dijelom, to je uručenje rezultata rada učenika. Sa tim rezultatima možemo biti jako ponosni. Ono što sam rekao, 8 rezultata koji su dosta dobri, to je i ponašanje, onaj odgojni segment je dosta dobar u ovoj ustanovi, a kao što ste vidjeli i humani segment, aspekt također. Tijekom godine više je bilo akcija kada su učenici sakupljali sredstva za učenicima kojima je ona bila potrebna radi njihovih nekih zdravstvenih hendikepa. Sakupljene su velike svote novca da bi se olakšao rad i život, normalno pohađanje nastave tim učenicima. Tako da i u tom aspektu ja i moji djelatnici možemo biti svakako zadovoljni. Nadamo se da će naredna školska godina biti pod tim sličnim segmentima kao i ovom.